Narode, dakle, mi smo rekli svoje, zabilježeno je to na kameri, evo državni službenik to sad na ljestvama je sve snimio kao materijalni dokaz. Dakle, ne treba nama saborski zastupnici koji više ne zastupaju naše interese. Narod je rekao svoje. I temeljem članka 10 etičkog kodeksa državnih službenika ja zamoljavam sad ovdje policiju da nas uputi u naša prava i kako da prava ostvarimo. Podnijeli bi kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića i 151 saborskog zastupnika radi počinjenog kaznenog djela opisanog u članku 340 Kaznenog zakona kao veleizdaja. Dakle, molim sada službene osobe da nas upute kako da izvršimo uhićenje, privremenu mjeru istražnog zatvora za premijera i da ovaj narod povede kako da to ostvarimo. Temeljem članka 204 Zakona o kaznenom postupku mi podnosimo ovako kaznenu prijavu. Dakle, vi ste dužni temeljem članka 62 Zakona o policijskim poslovima i ovlastima zaprimiti ovu kaznenu prijavu. Da li vam je jasno, ako ne prijavite ovo kazneno djelo, da ste počinili kazneno djelo neprijavljivanje počinjenog kaznenog djela? S time bih stvarno sad završio, uputio bi se sada odgovornom iz policije da ih pitamo na koji način možemo podnijeti sad kao narod kaznenu prijavu. Hvala vam.